Nezavisni zastupnik smatra kako je gradska uprava birokracijom usporila obnovu jedne od najstarijih umjetničkih škola u Zagrebu, a krivnju za zastoj radova svalio je na zamjenika gradonačelnika Luku Korlajeta, kojeg je prozvao za pritisak na izvođače radova. Paralelno s dolaskom Tomaševića na vlast, ovdje na ovom objektu pojavio se i njegov zamjenik Luka Korlajet, doveo je tog već sad glasovitog Berislava Medića, svoga prijatelja i kolegu, koji je počeo intervenciju u projektnu dokumentaciju. Pa je nalagao, kao i na Titušu, na Gornjogradskoj gimnaziji i na drugima, nalagao je projektantima da mijenjaju materijale, da mijenjaju troškovnike, da mijenjaju projekt i, naravno, uz određeni otpor, projektanti su na to pristali, jer vlast je vlast. I negdje početkom ove godine je Tomašević raspisao novi natječaj za radove. Umanjio je, zamislite apsurda, umanjio je nakon svega procijenjenu vrijednost radova na 65 milijuna kuna. Dobio je ponude, najpovoljnija ponuda je bila 129 milijuna kuna. Znači duplo više od procijenjene. I poništio je u veljači ove godine ponovno i taj drugi natječaj. I nakon toga se ne događa ništa, nego nas je ovih dana šokirala ta vijest da on u biti želi preseliti učenike Špuda u kineski paviljon. Zastupnik Lovrić kaže da ga je zatekla vijest o preseljenju učenika u kineski paviljon, kojeg smatra neprikladnim za održavanje nastave. Ponovit ću, kineski paviljon sagrađen 1956. od jednoglasovitog kineskog arhitekta projektiran, je također spomenička baština i zaštićen objekt. I on definitivno nije predviđen za školu i nevjerojatno je kako oni misle uopće, kako će ishoditi dozvole zaštitara, kako misle taj objekt preurediti i prilagoditi za školu, na stranu što u sljedeće 3 godine samo za zakup te zgrade planiraju potrošiti 6 milijuna kuna. Pitanje koliko će trajati adaptacija i prilagodba i da li će se uopće moći prilagoditi. Lovrić kaže da se ne može oteti dojmu da gradonačelnik Tomašević namjerno opstruira obnovu ove škole. Kad sagledamo svu tu šlampavost, svu tu improvizaciju, pa ja bih rekao i namjerno opstruiranje obnove ove škole, ne možemo se oteti dojmu da Tomašević možda zaista želi, slično kao što je napravio i sa baletnom školom na Ilijskom trgu, razvući obnovu i trajno preseliti učenike i Špud s ove lokacije. Pozvao je roditelje učenika da Tomaševiću kažu ne u devastaciji Zagreba i njegove tradicije.